Poštovanje gledatelji, 24 sata, nalazimo se doli u gradiću u Zambiji, gdje je već od 7. prosinca pretvoreno 8 Hrvata i prema sadašnjim informacijama ti ljudi su još uvijek u zatvoru. Ovo što sada gledate je zgrada suda pred kojih su ih dovodili proteklih tjedana na saslušanja i svjedočenja. A ovdje će ih dovesti na sljedeće ručište u ponedjeljak 23. siječnja, gdje će odlučiti kako će biti dalje njihova pravna sudbina. Prema posljednjim informacijama koje dobivamo ovdje sa terena, zatvorenici, njih osmero, četvero parova, koji su u Zambiju došli kako bi posvojili djecu iz Konga i sirotišta u Kongu, ne odgovaraju na medicinske upite, tako bi mi je savjetovalo njihovo odvjetništvo. Mi pokušavamo ovdje doći do svih relevantnih pravnih izvora koji bi nas uputili i rasvijetili malo više ovu priču o neobičnom izbunjujućem slučaju osmero hrvatskih državljana koji su zapeli u zatvoru na jugu Afrike. Inače, Ndola, kao što vidite, je živ gradić sa svih strana. Stalno prolaze automobili, gužva je. Ovaj sud se nalazi u blizini centra grada, a zatvor u kojem trenutno borave se nalazi tamo, na drugoj strani grada. S one strane je zgrada Visokog suda, koju ne bi smjeli snimati, jer se radi o objektu posebne važnosti kao to su i vojne zgrade, zgrade policije i slično. Na to su nas upozorili da ne smijemo ni slučajno snimati bez ikakvih posebnih dozvola. Evo, kao što ste mogli vidjeti, tamo u daljini prolazi pick-up policijski sa ljudima. Do Zambije je bilo neobično teško doći. Morali smo provesti 20 sati u avionu vozeći se od Zagreba preko Frankfurta, pa preko Addis Abebe u Etiopiji, da bi na posljedku sletjeli u Ndolu. Vrijeme je stalno promjenjivo, kao što možete vidjeti. Čas je sunce, čas je oblačno, čas je kiša, često nisu u dobrom stanju. Svi ovakvi terenci, ovakvi manji čest prizor. Ili ovi kombi koji su puni ljudi. Do sad nismo imali nikakvih neugodnih iskustava, ni sa službenicima, ni sa lokalcima, ni sa mještanima kojima smo zatražili pomoć, što više ljudi pristaju fotografirati se. Hi, do you speak English? What's that? What? What is this? What is that? I'm a journalist from Croatia. Can I film you? Do you speak English? No, you don't speak English. Never mind. Okay. Hi. Very good. You? Thanks. Yeah, we're journalists. Croatia, yes. Croatia. Yeah, from Croatia. Yeah, hi. Are you from here? It's so sad, eh? Are you know the case? What is happening in Ukraine, you know? In Ukraine, yeah. Yeah, it's so sad. Do you know about the case of 8 Croatians that are stuck here in prison? No. Yes. Yeah, but we ate, no? Yeah. You heard about it? Yeah. And what do you think about it? They have to. I have to talk to them. Maybe they are going to be released. Maybe be released? Yeah. Yeah. There's a courtroom on Monday, right? Okay. Well, what did they do? They were trying to adopt children from Congo. They thought they had valid documents, but the Zambian police held them, okay. And they're holding them in prison. Yeah. Is it okay if I film you? I see this guy running here. These are court officials. Court officials. Are you working in a court? No. Thank you so much. Okay. Hello. Hello. Hi. My name is Denis Mahmutović. I'm a journalist from Croatia. Hi. Yes, yes. Is it okay if I film from here, from the road? Oh, yeah. No, you can take a nap, yes. Yeah. You're working for a court, right? You're a court official. Yes, I work. Yes. Can you tell me a bit more about the case of 8 Croatian citizens that are imprisoned here in Zambia, in Ndola? I work under civil registry. Sorry? And I work under civil registry. Maybe yeah. Those guys from criminal registry, they are the one who can give you
And where is their office? Is it over there? The office is that side. Where? Sorry? Let me show you. Okay, thank you. Evo, gospodin koji radi na sudu će nam sad pokazati gdje je ured od ovih koji se bravi kriminalnim slučajevima. Ja, criminal registry. Pa će nam pokazati. Yes. Gdje možemo možda dobiti više informacije. Over there? Yeah. Where's that camera? Okay, those are my colleagues. Okay, I'll go there later, not to disturb them. Thank you so much. You're welcome. Thank you. Evo, rečeno nam je da se obratimo u taj ured koji se bavi kriminalnim slučajima kako bi pokušali rasvijetliti bar malo što se događa sa tim slučajem. Jer trenutno zambijski odvjetnici, hrvatski odvjetnici, hrvatsko ino ministarstvo i zambijski službenici ne daju dovoljno informacija, odnosno daju informacije na kapalju. Tako da ovaj zbunjujući slučaj za sad još uvijek ostaje u sferi nagađanja. Sam je naišao da stanu. Ne smiješ. Evo, kao što ste čuli, ne smijemo snimati unutra, ali pokušat ćemo pokusat. Malo kasnije kad završimo ovaj uživo prenos iz Zambije. Naravno, ostanite uz 24 sata, pratite situaciju koju ćemo boraviti bar tjedan dana i pokušajte doći do što više informacija o pritvorenim hrvatskim građanima koji dalje očekuju i dočekuju neizvjesnu budućnost u zambijskom pritvoru u gradiću Ndole na samom rubu ove afričke zemlje. Sorry? Don't come to me. I won't capture you, don't worry. Nisu raspoloženi službenici suda za snimanje. Vidjet ćemo kakva će biti situacija u ponedjeljak kada bude ročište. Možda tada možda cijela situacija dobije kakav djelomični rasplet. Budu spremni za više suradnje. Za one koji su se tek uključili, nalazimo se pred sudom u Ndoli, gradu na granici Zambije, gdje nekoliko stotina metara dalje od nas, u jednoj od zatvorskih ćelija osmanog hrvatskih državljana, već više od mjesec dana čeka kako će se rasplesti slučaj u kojeg su uhićeni i pritvoreni pod sumnjom na posvajanje djece, odnosno na trgovini ljudima. Slučaj je buknuo u javnosti već prije nekoliko tjedana, kad se saznalo da su 4 para došla u Zambiju sa hrvatskim dokumentima za posvajanje koji im je odobrio sud u Kongu i odobrio sud u Hrvatskoj kako bi usvojili djecu iz kongoanskog sirotišta, odnosno sirotišta iz Demokratske Republike Kongo. Evo, prelazi već mjesec dana i više. Situacija je još uvijek jednako nejasna kao što je bilo. Toliko za sada od nas, pratite situaciju u Zambiji sljedećih dana na 24 sata.